Ponovno smo u studiju uživo nakon predaha i dalje nastavljamo razgovore o izborima, izbornoj kampanji i o onom gospodarskom aspektu posljedica, dakle, korona krize, pogotovo sad u svjetlu povratka koronavirusa. Meni se u studiju pridružio Mislav Kraljević, kandidat MOST-a u prvoj izbornoj jedinici i član savjeta MOST-a za gospodarstvo. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i gledateljicama i gledateljima. Dakle, evo idemo se kratko odmah referirati na ovu temu koja zapravo se proteže kroz čitav studio uživo od jutra. To je činjenica da opet imamo taj dvoznamenkasti broj zaraženih, premda brojke za sad nisu doista alarmantne, i činjenicu da su 5. srpnja parlamentarni izbori. Što vi mislite, što očekujete? Izbori će se održati redovno kako su raspisani, treba li možda razmišljati o odgađanju izbora ili to po vama nije tema? Pa očekujem da se izbori održe u terminu 5. srpnja, jer svako odgađanje izbora nema puno prostora, jer ako se izbori ne bi održali do 15. srpnja, ušli bi u neki oblik izvanrednog stanja i bile bi potrebne odluke predsjednika Republike i vlade, i to bi dodatno zakompliciralo situaciju u zemlji, tako da vjerujem, unatoč svemu što se događa i epidemiološkim mjerama koje će biti potrebno poduzeti, da će se izbori 5. srpnja održati. Da će to ipak biti 5. srpnja, da, s druge strane se postavlja pitanje, izbori bi se tako mogli odgađati sve dok se ne pronađe cjepivo, jer dok ne bude cjepiva protiv koronavirusa, on će biti prisutan. Da, i to je onda vrlo neizgledno kada bi onda bila, ajmo je tako nazvati, potpuno sigurna situacija za održavanje izbora. Oni koji su ih raspisali za 5. srpnja bi trebali napraviti sve da se oni tako i održe, jer utakmica je tako zadana, pravila su na taj način postavljena i trebalo bi se držati do kraja. Kako izgleda vaša kampanja na terenu? Pridržavate li se distance svih ovih pravila? Pa evo, politički tajnik MOST-a Nikola Grmoja neki dan je rekao da ne može odbiti ruku kad mu netko od građana na terenu pruži, da to nije niti pristojno. Ministar Božinović tvrdi da se premijer Plenković ni on s nikim ne rukuju. Je li moguće te mjere i te upute do kraja poštivati? Pa ne uvijek i ne svugdje. Naravno da nastavimo biti razumni, nismo organizirali nikakve velike skupove, malo ljudi nastojimo imati u zatvorenim prostorima i držati se donekle tih uputa, ali kao što ste rekli, postoje neke stvari koje bi se onda protumačile kao neprimjerene u kulturološkom smislu, tako da nije uvijek moguće izbjeći rukovanje ili se držati točno metar i po distance. Mislim, ne znam ko će to mjeriti i provjeravati. A vidimo da i oni koji to najviše zagovaraju, koji to traže od drugih ljudi, da se baš ni sami toga ne drže. Tako da mislim da je to vidjeli smo fotografije članova nacionalnog stožera koji su isto bili dosta prisni na određenim fotografijama s ljudima s kojima su se slikali. Ali dobro, vidjet ćemo kako će se mjere poštivati. Vi ste, dakle, član savjeta MOST-a za gospodarstvo. U cijeloj ovoj korona krizi i bez obzira sad na ovo lagano povećanje broja zaraženih, mi već imamo velike posljedice kada je riječ o gospodarstvu. Ekonomija naša ne bi preživjela, vjerojatno ni jedna europska, još jedan lockdown, odnosno još jednu karantenu. Naravno, mislim da to nikako ne dolazi u obzir. Bilo kakvo ponovno zatvaranje gospodarstva čak i na vrlo kratak period bi imalo tragične posljedice. Već sada ovo što se dogodilo u Hrvatskoj, vlada je izašla s procjenama gospodarskog pada od 9%. Mi smo radili neke kalkulacije po kojima mislimo da će to biti najmanje 12%. I znači, treba će nam u slučaju čak i da se vrlo brzo prođe kriza, treba će nam 2 do 3 godine da se vratimo na razinu gospodarskog stanja iz 2019. Tako da bilo kakvo dodatno zatvaranje, onemogućavanje ljudi da rade, bi imalo tragične posljedice. Jer mi čak i u normalnoj situaciji, trenutna većina provodi takvu politiku po kojoj ljudima teško raditi. A u ovoj krizi nametanjem dodatnih restrikcija je to gotovo nemoguće, imali bi stvarno tragične posljedice. Dobra, vlada je zaista donijela jedan izdašan paket mjera za pomoć gospodarstvu i građanima. One su donesene na 3+3 mjeseca. Te mjere su i poprilično skupe i one će prouzročiti deficit proračuna. Je li vlada po vama dobro reagirala i mogu li te mjere, puno poslodavaca je koristilo recimo ovu minimalnu plaću koja je poslije dosegnula 4000 kuna, može li to pomoći našem gospodarstvu ili kad te mjere isteknu će se gospodarstvo suočiti sa priličnim problemima? Pa mislim da će se gospodarstvo svakako suočiti s priličnim problemima, jer problem ovih mjera koje je vlada donijela, to su mjere, da se poslužim narodnom izrekom, drž vodu dok majstori odu. Znači, to je prvenstveno bilo usmjereno na period do izbora
I... Dobro, ali one su bile skupe sad kad realno pogledamo i taj paket je prilično skup. I... To je još tragičnije, znači jer se troši se novac poreznih obveznika, troši se puno novca poreznog obveznika na mjere koje neće polučiti rezultat, koje će samo malo ugasiti veliki požar, ali neće omogućiti da se što prije nastavi s normalnim radom. Zašto mislite da neće? Pa zato jer niste ništa time postigli. Vi znači držite ljude na minimalcu, vi niste omogućili nikakva dodatna sredstva poduzetnicima, vi niste omogućili, niste ih rasteretili za budućnost, niste im omogućili da se kad kriza prođe da se lako vrate na tržište i da se lako vrate redovitom poslovanju. Samo ste eto smirili situaciju, dali po 4000 kuna i opet je problem administrativne provedbe toga kako doći do tog novca i kako to napraviti, a niste uopće pokrenuli sustav prema tome da se prilagodi novoj situaciji i da se 2021. nadamo se može krenuti iz početka i brzo se vratiti na razinu gospodarskog rasta iz 2019. Dobro, ali moramo reći da vlada nije išla sa tim paketom isplate te minimalne plaće poslodavcima, da bismo već sad vjerojatno imali jedan popriličan broj nezaposlenih na burzi, jer poslodavci su, čim je došlo do lockdowna, počeli otpuštati ljude. Da, ali vlada je mogla recimo povećati naknadu za nezaposlene, mogla je primijeniti model skraćenog radnog vremena koji smo vidjeli recimo to da se naknadno usvaja. Da, to se naknadno usvaja, imamo puno naknadne pameti zato jer se tada nije htjelo slušati. Nije bilo kvalitetnog dijaloga. Dobro, je MOST je tada predlagao odmah otpise. Tako je. Jel tako, tako dugova, je. MOST je predlagao odnosno... otpise dugova, porezno rasterećenje, smanjenje poreza na dobit. Ali i tu su neke stvari prihvaćene, nije da nisu? Pa ne baš. Prihvaćeno je kratkoročno možda naplata PDV-a po naplati faktura, ali mi želimo da to bude trajna mjera. Znači vi morate, jasno je da je trebalo imati set mjera koje će reagirati odmah, koje će dati učinke odmah, ali je trebalo isto tako razviti i mjere koje će pomoći da se vratimo u normalnu gospodarsku aktivnost, a toga nema. Jednom kad te mjere prestanu, gdje će opet ljudi biti? Pa vidite, mislim, mi smo jedina zemlja gdje su poduzetnici bili prisiljeni izaći na prosvjed. Udruga Glas poduzetnika je organizirala prosvjed jer ih nitko ne čuje. Znači, mi i dalje imamo vladu koja ne sluša poduzetnike, koja nije usmjerena poduzetništvu. Vi ste recimo u isto to vrijeme imali britansku vladu koja je rekla učinit ćemo sve za naše gospodarstvo. A naša vlada se bavila nekim drugim interesima i više slušala neke sindikate koji imaju socijalistički mindset iz 1980-ih nego poduzetnike i nije se prilagodila. Dobro, vi mislite da je vlada trebala ipak ići na rezanja u javnoj upravi kada je riječ o plaćama i nekim drugim benefitima koji idu na plaće? Dakle, ti pregovori sa sindikatima su bili, odlučeno je ipak da se plaće neće rezati, jel tako? Ne znam na kraju što je odlučeno, ti pregovori nisu skroz transparentni, ali da, naravno da je vlada trebala pogledati u svom javnom sektoru gdje može doprinijeti tome da nam svima bude bolje za koju godinu, a to nije učinjeno. Dobro, vi ste kreirali i ovaj gospodarski dio programa MOST-a. Da. Što zapravo MOST nudi, evo kritizirate ove vladine mjere i vladine poteze, što MOST nudi u slučaju da MOST bude faktor koji bi mogao sudjelovati u nekom obliku izvršne vlasti? Temeljne stvari koje nudimo u gospodarskom programu su rasterećenje poduzetništva. To je prva stvar. Znači, mi moramo rasteretiti gospodarske subjekte kako bi oni, pojednostavljeno rečeno, mogli raditi. Dobro, moram samo kratko reći, ova vlada je baš kada je riječ o poreznim rasterećenjima i građana i tvrtki zapravo povukla jedan od najboljih poteza možda u mandatu. Baš kada je riječ, pa evo kada je riječ o pitanju poreza na dohodak, tu su povećani ti porezni razredi i građani su to osjetili. Koliki je učinak toga? Zašto mislite da nije velik? Pa gdje ga vidite? Znači, vlada i dalje prikuplja veći iznos poreza, a govorimo o rasterećenju. Znači, nismo rasteretili. Mi smo dobro, to je povećalo razini, i neku osobnu potrošnju, što onda dovodi do veće naplate PDV-a, jel tako, koji ulazi da, u proračun. Da, ali mi smo na razini toga da i dalje porezi uzimaju 40% BDP-a. Znači, 2/5 svega što stvorite odlazi kroz plaćanje poreza u državni proračun. Dobro, vi ste dakle za daljnje rasterećenje poduzetništva? Tako je. Daljnje rasterećenje poduzetništva, ukidanje osnovica za plaćanje doprinosa, podršku startup poduzećima i druge konkretne mjere koje imamo kod, znači mi bi vratili olakšicu za reinvestiranu dobit, također bi ukinuli akontacije plaćanja poreza na dobit i ukinuli porez na udjele u dobiti. Smatramo isto tako da je potrebno snažno potaknuti inovacije, istraživanje i razvoj.
Tu treba dati olakšice i tu treba čak stvoriti nacionalni fond koji bi ulagao sredstva i isto tako ono što je ključno od čega se treba početi da bi privukli strana ulaganja i da bi naše gospodarstvo moglo rasti je donijeti nacionalnu strategiju. Mi danas ne znamo što Hrvatska želi, 2030. je već preblizu, tu ne možemo ništa, ali 35. 40. 2045. nažalost više se bavimo ponekad 1945. nego 2045. a smatramo da je to ključno, da su to teme o kojima treba govoriti i zato su ovi izbori bitni da ljudi izađu na njih i da daju svoj glas onima koji žele bolje za njihovu budućnost. Gospodine Kraljević, puno vam hvala na ovom gostovanju i što ste barem dio tog programa Mosta mogli iznijeti. Pa do iduće prilike, doviđenja. Hvala vam lijepa.